admit anything I said. You loved us. Especially in us. Even as Breton is really useless. Neka nas pozrači tvoja sveta prisutnost. Dođi, milo srče tvoje, ti liječniče naše duše. Molimo te ponovno ne samo za sebe, nego i za sve svoje, za sve potrebite, za ovaj ranjeni i spačeni svijet, za sve bolesti. Za sve oni koji sada najviše trpe, sve Isuse stavljamo u tvoje srce dobroga pasti. Ti koji si nam danas dao poruku ljubavi, u toj te ljubavi molimo da ti ljubiš u nama, da ti našim slabim i ograničenim srcem nadomjestiš sve ono što fali. Ljubi Bože, ljubavi rasteta i uskrsna. Gospodine Isuse, ti si došao da ozdravljaš ranjena i tjeskog srca. Molimo te, ozdravljaj srca sada po ovome smjeru. Ozdravljaj traume. Ozdravljaj sve što izaziva nemire u mnogim srcima našim. Žalji svoga duha. Žalji svoju svjetlost i svjetlosti nad svjetlost. Daj mir. Daj ozdravljenje. Mički sve korijene gdje. Molimo te, uđi u naš život i živote svih koji su te porodili. Kao suha zemlja kišu, ozdravljaj sve duševne traume. Daj mir obitelji. Molimo te, Isuse živi, Isuse uskrsni. Bože, tebi dajemo sve probleme, od svojih do problema drugih ljudi. Tebi dajemo uzroke. Molimo te, usnaži one velike rane otvorene na tvome srcu, da ozdravljaš sve male rane u srcima drugih, u srcima obitelji, u srcima onih koji su zadobili rane još od majčine, kroz djetinjstvo, kroz odrastanje, mladenstvo, kroz školske klupe. Da liječiš sve traume, Isuse, sve komplekse, sva zlostavljanja, ratne traume. Sva razdjeljenja, sve za cijelju i Isuse moj. Ozdravljaj Bože sve. Daj radost ljudima, nutarnju snagu opraštanja. Makni sva prokletstva. Daj Bože razdjeljenja. Gospodine Isuse, dođi u naša srca. Želimo da budeš jedini ti, gospodar, našim životima. Da možemo jedino s tobom biti djeca svijeta. Upoznati te kao svog osobnog spasitelja. Jer znamo i vjerujemo da si ti ustao od mrtvih. Da si ti živi i uskrsni Bog. Da ćeš ponovno doći u svat. Mi vjerujemo tebi, Isuse, vjerujemo tvome oproštenju. Prožmi nas porane, stavi nas u svoje rane. Mira nas krv tvoja čisti od svakoga zla, od bilo kakvih napasti. Nebeski Oče, molimo tvoje ime i po krvi Isusa Krista da posramiš Sotonu i svako zlo koje je zarobilo nas, tvoja stvorenja, ili bilo koje stvorenje oko nas s kojima smo bili u kontaktu, bilo kod čovjeka koji nam želi zlo. Molimo tebe, gospodine Isuse Krista, da staviš svoju trnovu krunu oko nas
da nas štiti od bilo kakvih sotonskih napasti, ljudske zlobe i klevete, bilo kakve magije i proklinjanja, bilo kakvog prokletstva obiteljskog stava. Da privučeš svojim presvetom srcu pod svoj plašt ljubavi nas i sve naše voljene pod svoj zaštit. I ti, Majko Nebeska, molim pod tvoj zaštit, tvoj majčinski zagovor, zagovor tvoj majčinskog božanskog srca za sebe i sve svoje, za sve one koje smo molili kroz čitav svoj život. Čak i za one koje se sada ne možemo sjediti i za svoje pokojne. U ime Isusa mi uzimamo vlast i vežemo sve zle sile i snage u zraku, na zemlji, u vodi, u ocenu, na onom svijetu, u prirodi, u vanu. Ti si, Gospodine, nad svim svemirom, dajemo ti slavu. U ime tvoga stvorenja, u koje ime vežemo sve demonske sile koje su došli od nas i stavljamo sve nas pod zaštitu tvoje predratne krvi koje prodire na nas. Mario naša Majko, tražimo tvoju zaštitu i zagovor pod presvetog srca Isusova, za sve naše obitelji, za našu domovinu, za sve naše voljene, za sve starije i potrebite, za sve bolesne, za sve naše pokojne. Zaogrni nas svojim plaštem ljubavi, da se prestraši neprijatelj. Sveti Mihovile i naši anđeli čuvari, dođite i branite nas i našu obitelji u borbi protiv svega zla što bi ovi svijetom. U ime Isusovo mi svi zapobjedamo svim silama i snagama zla da odstupe istoga časa od nas, od naših domova, od naše zemlje, od svega što ti, Bože, jedinom rukom svojom moćnom i svetom blagoslovljen sada i krvlju svojom svetom štitiš. I mi ti zahvaljujemo, Gospodine Isuse, živi u srcu, jer ti si jedini vjeran Bog u nas spasiti i ti jedini posjećaš s nama. Amen. Aleluja. O presveta Gospod suza, majčinskom dobrotom, pogledaj sve boli svijeta. Obriši suze svima onima koji trpe, zaboravljenima, očajnima, žrtvama svakodnevnog nasilja, zlostavljanima, svim patnicima širom svijeta. Daj nama svima suze kajanja i novoga života, da nam one otvore srca za preporoditeljski dar božanske ljubavi. Daj nama svima suze radosnice zbog velike nježnosti tvoga srca po Kristu Gospodinu našem. Amen. Sveta Marijo, moli za nas. Sveti Mihajle, Gabriele, Rafaele, molite za nas. Svi sveti anđeli, molite za nas. Svi sveti patrijarci i proroci, molite za nas. Svi sveti apostoli, molite za nas. Sveti apostole Matija, moli za nas. Blaženi Alojzije Stepiniće, moli za nas. Sluga Božja Antune Mahmiću, moli za nas. Svi sveći i svetice Božje, molite za nas. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu, kako dijaše na početku, tako i sad i vas da je u vijek i vijekov. Amen. Dušo Kristova, posveti nam. Tijelo Kristovo, spasi nam. Krvi Kristova napoji, vodo iz prstu Kristovi operi, muko Kristova okrijeti nam, odobri Isuse uzvišti nam, među rame svoje sakri nam, ne dopusti da se odijelim od tebe, od neprijatelja zlobnoga brani me, na času smrti moje zovni me, i zapovjedi mi da dođem tebi, da te sa svetima tvojim hvalim i slavim, vijeke vjekova. Amen.
Слава Христос на Сыну. Слава. Primi bez sada blagoslov, odbudaj ti širi, nakloniš ti samo svoje glavu.